Veliki pozdrav svima, jako zanimljiv događaj. Prije 37 minuta i 28 sekundi se dogodio na ovom kripto tržištu i to ćemo prokomentirati koju minuticu, zato ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, ne znam da li ste nervozni, da li ste investirali novac u neke kriptovalute, čekate mjesecima, neki čekaju godinu dana za neke, ajme majko, kad će to sve krenuti, kad će to sve eksplodirati, kad će sve otići, tada moon, da napokon razvalimo, pa su mnogi nervozni, čekaju, čekaju, Bitcoin ide gore, a nikako sve drugo da krene gore, i zato sam evo htio pokazati ovaj detalj, pa ćemo ga, pa ćemo ga prokomentirati, naravno, prije 37 minuta, 100 milijuna dolara je teter poslao na kripto mjenjačnicu Bitfinex. Znate li vi ljudi koliko je 100 milijuna dolara i koliko investitora malih ulagača se treba skupiti da oni skupe 100 milijuna dolara i krenu trpati u neku kriptovalutu. I sada imamo situaciju puno puta do sada prebacu se stotine milijuna dolara, neko kupi, cijena ode gore, neko proda, cijena ode dolje, volatilno, pleša u svim pravcima i ljudi kažu kripto je živ, unutra su svi, trpa se, vidi kako raste, sa 15, 16, 17, 18 tisuća, došli smo na 72, mi, nismo mi došli. Zašto iko ima obraza govoriti mi, a niko ne ulaža u Bitcoin? M ok, može neko uložiti 10-15% svog portfelja i to ako. Oni ulažu u Bitcoin. Veliki. Ovo je njihova igra. Ovo još nije postala igra malog čovjeka. Ovo još nije postao trenutak kao što smo imali prije nekoliko godina kad krene masovno trpanje. Zato jer ljudi odbijaju pomisao da masovno trpaju. I doći ćemo mi jednog trenutka, pazi mene, doći ćemo mi, to je moje osobno mišljenje, ništa ovdje se ne smije shvatiti kao financijski, niti kao kripto savjet. Moje osobno mišljenje je da ćemo mi doći do 100 tisuća, 120 tisuća i tada će taj mali čovjek početi trpati, tada će jednostavno ovakve, ovakve scene, tada nećemo gledati. Stavili 100 milijuna, stavili 200 milijuna, stavili 300 milijuna. Zašto? Zato jer oni sad stavljaju. Oni sad stavljaju, a kad Bitcoin bude na 100, 110, 120, mali čovjek će trpat i taj mali čovjek će služiti ovima kao izlazna likvidnost. Kao likvidnost, kao živa lova da oni imaju to nekom prodat. Zašto? Koga treba krivit? Pa mali čovjek se ne želi educirati. Upadat će u FOMO, upadaće će u euforiju, upadat će u cirkus, a tada će velike već prodavati, uzimati velike profite, na Bitcoinu i tražiti neku drugu priliku, jer pohlepa je opasna stvar, znate, pohlepa je ludost, pohlepa je ljuta priča i onda svi ti krenuće trpati u neke druge altove, reći će ok, idemo sad ovdje raj puta 2, puta 3, puta 5, puta deset jer logično mi je da ću teže sad ako sam napravio milijune na Bitcoinu, kupio na 20 tisuća, sad je Bitcoin 120 napravio puta 6, uzeo stotine milijuna dolara, nije realno očekivati Bitcoin sa 120 na pola milijuna u mjesec dana. Ajde idem sad uzimati profite. Ovi mali ljudi, ovaj FOMO, ovi milijuni ulagača će, će vam poslužiti kao, ne vama, ne meni, nego tim velikim igračima, kao likvidnost. Ajmo mi njih izbušiti i ajmo sad trpati u low capove, u altove i tako dalje. Međutim, kad se dogodi trenutak da oni krenu trpati u altove, među, kada ovaj novac oplode na tim, na tim, stvarima puta dva, puta tri, kad zarade neke velike novce, dobro sad više nije puta dva, puta tri, jer je bitko na 60 tisća. međutim kupovali su ovi i po 20 i po 30, kad se dogodi taj trenutak kad veliki kapital uđe u altove, kad veliki kapital se slije u low cap projekte, meni je drago dočekati taj trenutak, zato jer smo mi tamo. Mi smo tamo, mi čekamo. Mi smo se pozicionirali u mnogim low capovima i čekamo taj trenutak da sve ode gore. A mi smo tad spremni i mi nismo ona ekipa koja kupovala i kupuje na FOMO, nego smo kupovali davno kad je trebalo kupovati.